dragi prvaši, dragi prijatelji, evo došli smo ovdje u Križevce. Križevci su specifično mjesto. Ovdje je održao zadnju tribinu naš dopredsjednik Ante Pavličić. I kada se vraćao, bio je ubijen. Tu je ispod Cesnika. I tada je i te akcije, znači već je bilo planirano na uništenje Hrvatske stranke prava. Autohtona Hrvatska stranka prava je na temeljima na učenju oca domovine Ante Starčevića. Ante Starčević je, evo, danas sam baš bio u stranci, onda sam našao jednu fotokopiju o Ante Starčeviću, gdje je govorio o životu i dijelu Ante Starčevića, gdje je Ante Starčević, kaže se da je Ante Starčević želio i grmio u Saboru i vikao Hrvatska cjelokupna, ujedinjena i sama svoja nikome podređena. Vidite, to je bila njegova politika, nikome podređena. Mi smo danas podređeni Europskoj uniji i Briselu. Za njegovog života bili smo podređeni Austro-Ugarskoj, pa smo bili savezima s Mađarima, pa smo bili u savezu, znači sa kraljevima Srba, Hrvata, Slovenaca, pa smo bili u Jugoslaviji, pa smo 1991. stvarali i borili se da imamo svoju Hrvatsku, pa smo već u 2013. više nismo samostalni, nego smo podređeni Europskoj uniji i Briselu. Evo, ja sam vama dao jedne fotokopije. Fotokopije su ciljano vam podijeljene. Tu vam je označeno kako je SDP razmišljao pri vremenim izborima, pa vam ovdje je označeno i piše vam da umjesto oporavka pred Hrvatskom su drastični rezovi, rezultat svoje sasne prinudne uprave koje na hrvatskim financijama zbog situacije deficita uvodi briselska administracija. Znači, podređeni smo u Briselu, moramo isplaćivati, znači, iz naših državnog proračuna milijone eura u Europsku uniju, ali dobit ćemo mrvice nazad. Znači, mi smo podređeni danas. Hrvatska očekuje takve rezovi da će sigurno onako ili onako morati osjetiti najmanje 2/3 stanovnika. Hrvatska je opljačkana, uništena reformom, privatizacijom, banke su nam oteli, tvornice više praktički nema, radnih mjesta je sve manje, 1.300.000 ljudi samo radi u Hrvatskoj. Neki dan sam čuo na televiziji da je Hrvatska kao po broju umirovljenika kao stara država. Mladi se nigdje ne mogu zaposliti. Oni koji rade, to je sve po političkim linijama. Znači, ako niste u političkoj stranici, ne možete se zaposliti. Tako je svim tvrtkama i Podravke, Kraša, pretežno su tvornice u stranim rukama, kao što je i banke. I da li vidimo budućnost Hrvatske? Budućnost Hrvatske ne možemo vidjeti kad vladaju te političke stranke koje vladaju već 22 godine više. SDP, HDZ. Sjetimo se samo prije 3 godine, svi su pljuvali po tom HDZ-u. Pa ovaj taj HDZ na izborima, evo, prošle su 2 godine, evo, svi pljuvali ponovno po SDP-u, ali očekuju da bude opet došao HDZ. Pa zašto su zaboravili da je HDZ isto ovo, isto ono što je HDZ-P. Da je HDZ uništio i rasprodao Hrvatsku državu, da je pljačkao hrvatske građane, da je izručivao hrvatske branitelje, Hagu, da je strpao preko 300 hrvatskih branitelja u hrvatske zatvore. Zašto smo to zaboravili? Taj isti HDZ uveo zakon o ćiriličnim natpisima u Saboru Republike Hrvatske. Taj isti HDZ je uveo Vukovaru na gradskom vijeću ćirilicu. Sada su protiv zato što su oporba. Ali kada dođu ponovno na vlast, onda će biti ponovno za ćirilicu. Vjerujte mi to.
Zato vas pozivam, nemojte nasjedati na nikakve HDZ-ove parole ili SDP-ove parole, ili onih njihovih pridjesak stranaka koji su stalno uz njih i koji se zbog svojih osobnih interesa, a ne interesa hrvatskog naroda, šlepaju na račun svih građana ove Hrvatske. Oni imaju stranačku vojsku, SDP, HDZ. Kako? Imaju općine. Ima preko 500 općine i gradova. Ne žele smanjiti jedinice da bude jeftinija Hrvatska država na tom pitanju. Zašto? Zato što oni imaju u svakom selu, u svakoj općini, u svakom gradu vijećnike koje plaćamo mi svi. Uz plaću, jer su sigurno, imaju sigurno zaposlenje, jer su politički aktivni, jer su tim političkim strankama, a onda dobe preko politike zaposlenje. Plus dobe od vas novac u svakoj općini, u svakom gradu, u svakoj županiji. Da ne govorim vijećnikom mjesnim odborima, kojih ima tisuće na nivou Hrvatske. Da ne govorim da u svakoj jednoj općini imate grobara koji se zaposli preko politike, da imate tajnicu, da imate predsjednika općinskog vijeća, načelnika općinskog vijeća, da ne govorim za županije, da ne govorim za gradove, gdje se stvaraju fiktivna radna mjesta, izmišljaju se unutar grada firme koje nisu profitabilne i koje vuču, samo sisaju gradski proračun ili općinski ili županijski, i onda oni zapošljavaju svoje kadrove. Da ne govorim, evo ovdje u Podravki, primali su 20, a zaposlili su 21. Znate šta znači ona jedan? Ona jedan vam je dokaz da su po političkim linijama zapošljavali. Taj jedan znači to. Ali tko vlada Hrvatskom? Rekli smo da vladaju dve političke stranke u Hrvatskoj. Kako vladaju dve političke stranke u Hrvatskoj? Ovdje sam vam dao jednu Željko Kekić, Pavlok, UDBA i danas vlada Hrvatskom, ona je u svim strankama i medijima. Tako da vam bude jasno šta to znači. I onda sam vam dao izvještaj, znači, Perković i Josipa iz 1992. godine, gdje je jedno jako dobro značenje naše stranke, Koski, služba državne bezbednosti, morali su imati ovaj rat, protivno svi u vaši Kosovci bili bi poubijani. Sad je trenutak da nacionalisti zginu. Mi smo da sada u ovom ratu obavili svoj dio posla. Hrvatska stranka prava je dotučena, fašisti Kosa su završili tamo gdje je mjesto, od Paračića pa nadalje. Kod Hrvatskog državnog pokreta ista je stvar, od Mire Paračića pa nadalje. Zašto vam to želim reći? Ovdje iz Križevaca je krenulo uništavanje, likvidacija Hrvatske stranke prava u pojstvu Mate Paračića ovdje. Ali nisu stali samo na Mate Paračića. Ubili su oni i Blaža Kraljevića, ubili su oni i Miru Barišića, ubili su Eleza Pavlovića, ubili su još puno Hrvata, domoljuba koji su došli da brane Hrvatsku državu, koji su došli istinski da brane i da stvaraju Hrvatsku državu. A oni su bili sigurni da će biti raspad Jugoslavije još 80. godina. I onda su oni već 87. godine stvorili plan kako će oni stvarati Hrvatsku državu, ako ga će oni preko toga poubijati sve one prave istinske Hrvate. Oni su stvorili dvije političke stranke, HDZ i SDP. Oni drže u svojim rukama medije. Postavili su svoje ljude u medije. Od Jutarnjeg lista nadalje. Hrvatska televizija, televizije. Svoje ljude su postavili u banke. Gledajte, ovdje županije ima Podravska banka. Znate ko je predsjednik uprave Podravske banke? Julio Koruc. Ko je bio Julio Koruc? Da krenemo njegovu biografiju. Predsjednik SK komiteta u Koprivnici. On je prodao Podravsku banku kome? Srbima. Rekli su Talijanima. Ne, Srbima. Samo Srbi žive u Trstu, u Italiji, pa rečemo da su prodane Italijanima. I sada mjesec dana, svaki dan pred Podravskom bankom, desetak beogradskih tablica, Srbima.
Ali ko je postao predsjednik Uprave Podravske banke, znači Savez komunista Jugoslavije? Takvi ljudi su nam preuzeli ne samo Podravsku banku, sve banke u Hrvatskoj. Trgovine, trgovačke centre, uništili su nam tvornice i preko uvoza strane robe, robe provizije, uništili proizvodnju i radna mjesta. To su oni radili. I rade i dan danas. I danas imate puno strani trgovački centri. Oni su nas uveli u Europsku uniju, jer moramo imati gospodara. Jer oni nisu naučeni da sami vladaju Hrvatskom, nego moraju imati gospodara koji kao sada, što se tiče proračuna, mora donositi šta moraju raditi. Ali na štetu hrvatskog naroda. Isisavaju nam novac svaki dan. Isisavaju nam novac svaki dan. Novaca ima sve manje. Šta su oni dalje radili? Razbijali su političku opciju u Hrvatskoj. Ta UDBA koja je postavila i HDZ i SDP, kao da jedni glume desnici, drugi glume ljevicu. Oni su bili ugroženi sa osnivanjem Hrvatske stranke prava i osnivanjem HOS-a 1991. godine. Pa su se bojali da ne bi Hrvatska stranka prava prevladala, znači i pobjedila HDZ, desno biračko tijelo, i Hrvatska stranka prava došla na vlast. Pa su krenuli na ubojstva i na likvidaciju, uništavanje Hrvatske stranke prava. Zato mi danas imamo nekoliko stranaka prava. A sad ću vam reći kako imamo nekoliko stranaka prava. Imamo jednu Hrvatsku stranku prava koju vodi Daniel Srb, koji sam tvrdi da je rotarijanac, a rotarijanci to su masoni. A masoni u Hrvatskoj su podređeni kome? Beogradu. A Beograd je podređen kome? Londonu i Englezima. Ne može biti mason predsjednik Hrvatske stranke prava. A pogotovo ne Hrvat, jer on je češki Rom, a ne Hrvat. I on sam tvrdi da je mason i da je rotarijanac. A masoni ne mogu biti pravaši. I za vrijeme Ante Starčevića je bilo masona i Franco Nemović je oteo stranku prava Ante Starčeviću. I Ante Starčević je morao osnivati čistu stranku prava. Idemo dalje, imamo čistu stranku prava. Hrvatsku čistu stranku prava. 1992. godine šef obavještajne službe u Splitu Luka Podrug. Koliko znam, još kao mladinac je radio za UDBA. Danas ta Hrvatska čista stranka prava na sljedećim izborima neće izaći na izbore, nego će podržati Hrvatsku demokratsku zajednicu, tu UDBA, da ponovno dođe na vlast i da ponovno orade ono što su nas i 21. godine radili, jer su poslodavci. I Hrvatska stranka prava i Hrvatska čista stranka prava, ali ja se nadam i vjerujem da će Ministarstvo uprave registrirati Sabor u Osijeku, pa ako registrira Sabor u Osijeku, onda ima šanse da se Hrvatska stranka prava izvuče i da ide u koaliciji sa autonomnom Hrvatskom strankom prava, bez masona Daniela Srba. Postoji vam još jedna stranka prava, Ante Starčević, Hrvatska stranka prava Ante Starčević. Prvo, morate znati da je naš pokojni Krešo Pavelić osnovao, registrirao Hrvatsku stranku prava i Upravni sud to je ukinuo stranku, jer se je rečeno, Upravni sud je u rješenju svojem napisao da Hrvatska stranka prava i ne postoji, a da Ante Starčević se ne može registrirati, jer se ne može registrirati osoba, ime i prezime. Oko ona da daje odobrenje. Znači, Rosic nije prije nekoliko godina registrirati HDZ dr. Franja Tuđman, pa mu obitelj nije dao odobrenje i nije mogao registrirati HDZ dr. Franja Tuđman. Ali ko je osnovao Hrvatsku stranku prava Ante Starčević? Kodno ime Bosanka. Znači, šta znači kodno ime Bosanka? Kodno ime Bosanka vam je Ruža Tomašić. UDBA za vrijeme Jugoslavije zajedno s Šuškom u Kanadi razbijala hrvatsku imigraciju zajedno i sa CIA-om. Zajedno je ta Ruža Tomašić došla u avionu sa Vojkom Šuškom, isto također u Baša, koji je dao likvidirati Blaža Kraljevića. Mi stariji znamo da je Franjo Tuđman rekao na dnevniku da nije bilo Vojka Šuška, cijela Hercegovina bi prešla u HOS. Šta je rekao Franjo Tuđman?
da nije bilo Gojka Šuška, da nije Gojko Šušak ubio Blaža Kraljevića, cijela Hercegovina bi bio prešla post. E to je rekao Franje Tuđman. I ta Ruža Tomačić je bila zaposlena u odjelu Josipa Perkovića za osiguranje Franje Tuđmana. I ta Ruža Tomašić je preko HDZ-a osnovana prije 3-4 godine, 2009. godine, s lažiranim saborom, sa nemogućom imenom stranke. Tog trenutka bila je u svim medijima, od jutra do mraka, Hrvatska televizija, novine, jer trebalo je da Ruža Tomašić dobije popularnost. Ruža Tomašić je rekla da izlazi iz stranke, zašto? Zato jer Ante Đapić je HDZ-ov, a ona neće s HDZ-om. A ona osnovala stranku i ona svaki dan samo kolira s HDZ-om. Javno kolira s HDZ-om. I sada ide u koaliciju s HDZ-om. Ona je veća HDZ-ov kao Ante Đapića. Ali i Karamarko nije čist. I on je Udba, bivša, i Ruža, i Srp, i Podrug, i svi ti desni koji glume da su desnica, a nisu desnica, koji vas žele prevariti, ponovno žele doći na vlast, a vladali su već godinama. A ne može neko biti 22-23 godine uništavati Hrvatsku državu i dalje očekivati potporu hrvatskog naroda. Ali oni imaju medije. Ja sam rekao da Udba drži medije. Oni imaju medije. Oni manipuliraju preko psiholoških, preko medija i stvaraju sliku u javnostima za koga treba glasati. Tako su oni stvorili sliku da treba glasati za Mesića, tako su oni stvorili sliku da treba glasati za Igora Josipovića, tako su oni stvorili sliku da treba glasati za SDP sa planom 21. Plan 21. Da li oni provode plan 21? Ne provode. Oni provode plan 21 uništavanju hrvatskog naroda i hrvatske države. Pljačkaju vas iz dana u dan. I zar treba ponovno glasati za te stranke? Idemo se organizirati, mobilizirati. Idemo pomalo, od mjesta do mjesta, od općine do općine, od grada do grada. Idemo govoriti ko su oni. Da smo mi protiv SDP-a i protiv HDZ-a. I protiv politike jedne te iste politike, jedne te iste stranke, koje glume da su ljevica i glume da su desnica. Ni SDP nije ljevica, ni HDZ nije desnica. Autonomna Hrvatska stranka prava ima državno-pravni program, ako treba stati na brani domovine, ali ima i socijalni program. A to je Ante Starčević imao i socijalnu i državno-pravnu politiku. To naša stranka ima u svojem programu. Stoji na braniku Ante Starčevića, koji se nije prodao po ostalski romah i koji je htio da se pokopa u šestinama u srpskom groblju, kao obični građanin, kao obični pravaš. I zato mi smo na putu, i zato mi takvima smetamo. Mi smetamo i HDZ-u, mi smetamo i SDP-u, nas ne možete dobiti nigdje ne vidjeti na medijima, jedino kada idemo u Srp, pa kada tamo prosvjedimo protiv lažirana, znači povijesnih činjenica, kada je tamo bio četnički, a ne partizanski pokret. E sada, šta sad napraviti? Kako se boriti? Kako se organizirati? Došli smo danas u Križevce. Ako nas bude 10, bude nas 10. Idemo 10. Idemo svaki, dva tjedna sastanke. Idemo ponovno prisutnice. Idemo ponovno probuditi stare članove. Idemo ponovno probuditi nove članove. Idemo se boriti, idemo se organizirati. I nema spavanja. Ako smo se mogli danas ovdje okupiti, znači spremni smo, došli smo ovdje da se borimo. Borimo se za sebe, borimo se za naša prava, borimo se za Hrvatsku. Ali vjerujte da će taj dan doći. A brzo će doći. A znate zašto? Zato jer SDP, vidite, prodaje sve, ide u prodaju. Autocesta, nije to koncesija, 50 godina to je prodaja. Ide u prodaju Hrvatske poštanske banke, ide u prodaju Hrvatske osiguranja. Zašto? Zato što znaju da više nema novaca, da građani su opljačkani, da građani više nemaju novaca. I šta sad idu? Idu u prodaju. Zašto? Zato jer moraju dočekati još 2 godine redovnih izbora. Zašto? Zato što je bankrot u država.
bankrot. Mi smo pred bankrotom, mi smo u bankrotu. E, zato oni idu prodaju Hrvatske imovine. Doći će za 2 godine HDZ. Pa dobro, neka dođe ponovno HDZ na vlast. Ali znate šta će sada dogoditi? Ja vas pitam. Ako je SDP sad proda cijelu, sad ostalu, preostalu Hrvatsku imovinu, a šta će taj HDZ prodavati da ostane na vlasti? Kad neće imati za mirovine, kad neće imati za plaće u javnom sektoru, onda ćemo ljudi izaći sami na ulice i na Trg bana Jelačića i Križevcima, Koprivnicu, Osijeku, Splitu, Dubrovniku, svi gdje će ljudi sami izlaziti. Neće naša stranka trebati njih pozivati, sami će ljudi izlaziti kad neće imati za kruh, kad neće moći dati djeci za školu, za sendvič, kad neće moći platiti režije. Onda će sami izlaziti ljudi na ulice. I onda se moramo boriti. Boriti se moramo za svoje pravo i nema straha. Ako je 1991. godine u Splitu su mogli govoriti uključiti na bolu, na Jugoslavijsku narodnu armiju. Ako smo Goloruki mogli biti 1991. godine zbraniti Hrvatsku protiv četničke agresije, pa možemo se protiv te izroda, tih izroda izdajnika hrvatskih, koji nisu Hrvati, nego su izdajnici, peta kolona Hrvatska, koja ne voli Hrvatsku, nego još sanje Jugoslaviju, protiv kakvi se moramo boriti, borit ćemo se. Ali Hrvati moraju biti svoji na svome. Ne da imamo gospodara iz Brisela, ili sutra iz Beograda, ili Budimpešte, ili Beča, ili bilo kojeg grada, bilo ili Londona. Mi moramo vladati, jer mi imamo dosta onih koji nas ne vole. Van Hrvatske. I Englezi, i Francuzi, to je njihova politika. Protiv Hrvatske. A za Srbiju. I Rusi su nama neprijatelji, i prije budu stali na stranu Srbije, nego Hrvatske. Znači, mi se moramo boriti, mi moramo stati na brani do momenta. Ali, sada smo kritizirali. A šta bi mi učinili da mi dođemo na vas? Promi. Znate šta bi mi učinili da mi dođemo na vas? Zatvorili bi granice, nema više uvoza robe. Nabili bi velike carine. Pa neke onda neka oni uvažaju robu ako li se splati. Znači, velike carine. Na uvoz strane robe. Truju nas sa tom robom. To je treća razredna roba. Mi je naša kvalitetna roba, ne može se prodati. Naši poljoprivrednici ne mogu prodati svoj poljoproizvod. Naša mljekari, ljudi mljekari štrajkaju, prosvjeduju, zašto? Ne mogu prodati svoje mlijeko. Čisto izvorno mlijeko ne mogu prodati. Drugo šta bi napravili, preuzeli bi banke. Jednu banku bi morali stvoriti, jer oni će prodati sada i tu Hrvatsku poštansku banku. I onda je izdržan proračun, ne bi išao ni jednu stranu banku, nego bi išao našu Hrvatsku banku. I tu bi novac ostajao. Ali onda bi tražili svake općine, svakog grada, svake županije, svi u Hrvatsku banku. Nema nikakvu podravsku banku i onda na Srbima ide dobit. I da zvlače novce iz Hrvatske. I vladaju nama preko toga. Treće, šta bi napravili? Država bi otvarala firme. Ako je mogla država rasprodati svoje vlasništvo i svoje firme, pa država može ponovno stvarati svoje tvrtke i zapošljavati ljude. Jer ako ljudi budu zaposleni, onda budu ljudi imali šta i trošiti. Ako budu ljudi imali šta trošiti, onda se bude punio državni proračun. I to bi bio razvoj gospodarstva i proces hrvatske privrede i gospodarstva i proces svih hrvatskih građana u Hrvatskoj. Ali ne bi onda dali nikakva prava manjinama koje imaju, srpska manjina, koja izvlači velike novce iz državnog proračuna, pa kupuju sada terenice od 450.000 kuna. Imali bi ista prava kao svim državama Europske unije. Ne može biti u nijednom saboru, državnom saboru nijedne države u vani, pitajte Njemica, da li Hrvat može biti u Njemačkom saboru? Ne može. Ali Srbin može biti u Hrvatskom saboru. Može biti Srbin u Hrvatskom saboru preko samo Hrvatske stranke, a ni nekakvih srpskih stranaka ili nekih drugih stranaka. Zato nam je to da vladaju oni u Hrvatskoj koji 1991. godine su bili protiv Hrvatske. Bili su za Jugoslaviju. Danas oni vladaju, danas oni imaju kapital, a mi danas nemamo kune u šeku.
I zato se mi moramo boriti. I zato se mi moramo organizirati. Jer ako se ne budemo organizirali, od toga neće biti ništa. I zato tražim od vas doprinos. Dajte doprinos. Ako treba, ako smo danas došli, ako treba sutra ići u Koprivnicu, idemo svi u Koprivnicu, idemo podržati Koprivničance, idemo sutra podržati Bjelovarčane, idemo sutra podržati bilo koji grad u Hrvatskoj. Idemo, idemo se boriti, idemo se organizirati. Mladež, moramo mobilizirati mladež. Jer šta nas spremaju? Vidite da žele da se iseljava hrvatsko stanovništvo, da mladež ne može se zaposliti i da onda mladež odlazi van Hrvatske i liče na sve manje. To je ono što je za vrijeme Jugoslavije bilo, da su nas iseljavali i da nas bude sve manje. To je danas na snazi, preko Europske unije. Znači nemaš budućnosti, pa ja tražim budućnost koju u nekoj Engleskoj, u Njemačkoj, u Francuskoj, u Belgiji, u Norvešku, u Kanadu, u Ameriku, iseljavanje Hrvata. Znači oni rade da iseljavanje Hrvata nas bude sve manje. Ali šta nam se bude dogodilo? Uskoro, ulaskom Europske unije, vjerujte, budite sigurni da će nam azilanti dolaziti. Azilanti. I sve više bude stranaca u Hrvatskoj. Idite u Njemačkoj. Pa vidite, vi ne možete vidjeti jer je to Njemac. Pa ima više stranaca nego Njemaca. I Turaka, i Crnaca, i svega u Njemačkoj ima. To će oni nama, multikultura, to će oni nama napraviti u Hrvatskoj. Ali Njemačka je milijunski stanovnika, država od milijuna stanovnika, a mi od 4 milijuna, mi se tome ne možemo suprotstaviti. Ali vjerujte, nećete imati nikakva prava kao hrvatski državljani. Sjetite se ove godine u Srbu, kada je Milorad Pupovac rekao: mi smo ustavna kategorija, a oni nisu. A dobit će isto minutažu na Hrvatskoj televiziji, Hrvatskom dnevniku kao oni. A ja vas pitam, koji su to oni i koje su to oni ustavna kategorija, a mi nismo. Znači, oni su Srbi, oni su ustavna kategorija, oni imaju veća prava nego mi Hrvati u svojoj državi. Ako se sjećate. Jer to je to. Oni vladaju. Imamo Face, imamo internet, pa idemo se voditi, idemo preko toga, preko Face-a se diže revolucija, preko Face-a se treba i ići i ako treba i građanski rat se diže u drugim državama. Ne mogu oni to kontrolirati, ne mogu, idemo se boriti, moramo se boriti, mi imamo rješenja. Ja vjerujem da ćemo na izbore, kada idemo, i ja sam svjestan, vi morate biti svjesni, mi nemamo financije, mi nemamo medije, mi se ne možemo s njima nositi u ovom trenutku, kada dođe do bankrota, onda se možemo nositi, ali u ovom trenutku se mi sa njima ne možemo nositi. Mi moramo ići u nekakvu koaliciju, mi moramo. Ali s kim? Samo s onim strankama koji su protiv SDP-a i protiv HDZ-a. Koji imaju isto razmišljenje, isti program kao mi. Ne lijevi, nego desni na putu samo Hrvatska. Samo s tim strankama možemo ići u koaliciju. Nikakvim ovim udbašnim strankama, pa one priče, pravaši se moraju jediniti. S kim? S udbašima. Koji budu pucali u leđa, čim okrenemo u leđa. Ne, s njima ne. Oni idu s HDZ-om. Oni po programu, po uputama UDBA moraju dovesti ponovno HDZ na vlast. A onda po HDZ, pa po SDP, pa HDZ, pa SDP, pa HDZ, SDP, pa koliko bomo 50 godina bude samo dve političke stranke. Neće. Vjerujte, neće. I imajte vjeru da se to neće dogoditi. Imajte vjeru da ćemo mi pobijediti. Imajte vjeru da će Hrvatska pobijediti. Da će pravda pobijediti. I budite sigurni u to. Ako ne budemo imali vjeru, ako se budemo predali, onda ćemo izgubiti rat. Ako se budemo borili, ako budemo imali vjeru, onda ćemo pobijediti, onda ćemo pobijediti i dobit ćemo taj rat. Politički rat. I zato, evo ja, želim nakon ovog skupa,
Nakon ove izborne skupštine, kada se izabere vodstvo gradske organizacije Križevci, da gradska organizacija Križevci krene u prikupljanje novih članova. Da se gradska organizacija Križevci bar dva tjedna, svaka dva tjedna održava sastanke. Svaka dva tjedna jedan sastanak. Da vam bilo 5-5. Da se angažirate na dolaske i ako treba u Bjelovar, Križevci, ovaj dio tu, blizina, nije daleko, evo, Koprivnice su došli iz Bjelovara, su došli iz Žabna, su došli. Da se angažirate da pokušamo dignuti Apatovec, Dijankovec, Glogovnicu, da ide se tamo, da se razgovara s ljudima, da se sjedne jedan dan u auto, ode se u Apatovec, da se dogovori, da se znači s njima, pa makar u kafiću, u kući, da se ljudima, da se pokrene Apatovec, Dijankovec i tako dalje. Pomalo, pomalo, pomalo. Ova skup sigurno će biti objavljen u Križevački info, tako sigurno će biti i na radio Križevcima. Prostorije nema, to je problem zbog ovo što se dogodilo kada je zgrada izgorela političkih stranaka, ali ovdje tu ima mala gradska vijećnica. Svaka drugi tjedan vi možete dobiti dvoranu. Znači, samo se nazove, trebamo to u subotu u 10 sati, budete došli ili petak u 17 sati i dobit ćete gradsku vijećnicu. To budete sigurni. Ja bih dao broj ko bude predsjednik, znači neka nazove i ima mobitele, ima poruka, preko poruke se pošalje poruka da bude jeftinije, da se ne naziva, da se ne troši impuls jer sve manje i manje novaca imamo i na temelju poruke, evo da imam sazvani sastanak, idemo se naći, idemo se organizirati. Znači prva zadatka stranke u Križevcima je pokupljenje ponovno članstva. Ima nas 10, pa idemo na 20, pa idemo na 30, svako nekoga pozna. Pa idemo pokušati dobiti opet onu snagu koju smo imali prije, to je bila neki 4-4-30, da se proba da imamo 4-30 danas, danas bi imali i liječnika u gradu Križevcima. Znači, Pravaško ima tu jedan liječnik na području Križevačkog područja, dobar odnos imamo s Hrvatskom seljačkom strankom, seljačka stranka je na vlasti na nivou Koprivničko-križevačke županije. Da je bilo malo prije razgovora, možda je mogli smo ići s njima u koaliciju, mogli smo imati i vijećnika, ali evo u budućnosti imamo šanse da budemo zajedno možda, pa uspijemo preko njih pojačati stranku, pa na taj način i ojačati i naše na ljude da organiziramo, da preko kad se saznam da smo postali parlamentarna stranka, ali evo, i odnos sa Hrvatskom seljačkom strankom je dobar na području Koprivničko-križevačke županije, jer su bili fair i zbilja su fair prema nama. Evo, ja želim da proradite ogranak u Križevcima, ja čestitam Stjepanu Sokaču što je stranka izašla na Križevcima, u Križevcima na predstojeće izbore za gradsko vijeće grada Križevaca. To je bilo zbilja na brzinu i sastavljena lista i treba tu jedan posao, treba šumiriti kandidature, nije to mali posao, napravljeno, dobilo se 1%. Ali bez nijednog nikakvog grada. Ima ljudi koje možemo dići, danas je kiša, teško je, loše vreme, ali bude ima nas još tu koji sam ja razgovarao, Zapadovca ima tu iz Križevačke Poljane, iz Križevaca, i danas ima Martinje, ali ima, pa idemo pomalo, pomalo, pa bude 15-15, 20-20, ali Križevci se specifično pravašno mjesto, ipak po Anti Paračiku, ipak tu se dogodila jedna tragedija, i ovo je mali, i ovo je ne mali broj, nije nas malo danas. Nije nam neka mala neparlamentarna stranka ne bi skupila toliko ljudi koliko danas ima. Ali idemo krenuti za sukati rukave, idemo se boriti za svoja prava i za Sašu Hrvatsku. Boki Hrvati za dom spremni.